Ako ste gledali, vidjeli ste, to je jedan prvo sramotni ispad Nikole Grmoje koji je silom htio zauzeti govornicu, koji je, nije se htio maknuti, ali to je očito ta poruka ili taj dio ljudi u Hrvatskoj koji izazivaju kako bi bilo kad bi oni bili na vlasti. Hvala Bogu i hrvatskom narodu to sigurno se neće dogoditi, jer ono je to bilo jedno bezakonje. Znači ljudi koji govore o antikorupciji, oni se ponašaju totalno protuzakonito. A posebno gospodin Bauk, koji je, puštajući svoju pjesmu Gansteri, napravio upravo gansterski potez jer je došao sa svojim kolegicama i zauzeo govornicu. Šta je to reo gansterski napad? Znači on je sam sebi pustio pjesmu i svom ponašanju. A da ne kaže ono što mu... Bio je nezadovoljan što mu nije bilo tu predsjednika, jer on i predsjednik, znači gospodin Bauk i predsjednik su uhvaćeni sa rukama u medu. Sjećate se da su uzeli sredstva koja im ne pripadaju za putne troškove i da nikad nisu objasnili gdje su ta sredstva, niti su rekli gdje su ta sredstva. Znači, pustili su sami sebi pjesmu, najavili su to i došli gansterski, zauzeli govornicu gospodin Bauk sa svojim kolegicama. Čekaj, da je opomenu za metanje njegovim kolegicama, iako on eksplicitno rekao da ga one ne omite. Gledajte, znači ponašanje u Hrvatskom saboru, poslovnik Hrvatskog sabora jasno definira kako je ponašanje u Hrvatskom saboru. Kad se govori za govornicom, zna se ko govori i gdje sjede zastupnici. Znači to je bio jedan gansterski napad na govornicu. Na govornici može biti samo jedan govornik, sve je to propisano, znaju se pravila ponašanja. Ovaj Hrvatski sabor 33 godine funkcionira i zna se ponašanje u Hrvatskom saboru. Zato mi je čudno, čudno mi je vaše pitanje. Čudno mi je to. Već tako funkcioniramo, evo ova dva zadnja sabora gdje smo intenzivno na takav način funkcionirali. Tri opomene, kako bi to bilo? Tri opomene za svaku točku, ali to bilo 15, jučer 5 točaka, 15 opomena bi mogao dobiti neko, pa ušto pretvaramo. Znači to je želja da pretvori Hrvatski sabor u cirkus. Mi sigurno to nećemo dopustiti, a imamo potporu i naroda za to jer smo pravili ankete u tom smislu. Jer čemu služe te povrede poslovnika? Opet kršenje. To je zloupotreba poslovnika, jer to nije povreda. Vi ste sami vidjeli, svjedoci ste to kad se zastupnici jave za povredu poslovnika, to nije u stvari povreda poslovnika, nego oni to koriste kao repliku. A imaju na raspolaganju dovoljno replika i dovoljno mogućnosti govora. Znači, to je čista zloupotreba i poslovnika i prava iz poslovnika. Oporba kaže da se važne teme koje su neugodne u stvari za vladajuće uvijek guraju u kasno večernje termine i da su oni htjeli na neki način s tim skrenuti pozornost javnosti na te važne. Gledajte, nema važnih i nevažnih tema, a nema ni radno vrijeme. Oni se svi tuku u prsi kako su veliki radnici, kako su oni, oni su sve za sabor, sve za narod. Pa koje mi to vrijeme? Mi nemamo radno vrijeme. Nama nije definirano radno vrijeme u saboru. Sjednice se prenose, da je to neka interesantna tema, očito bi i Leni jedan ili nekakva privatna televizija našla komercijalni interes to promatrati. Znači, mi možemo gledati po vašem interesu, vas medija za neku temu. Koliko je jučer medijskih kuća to prenosilo? Nije isto li nešto? Radno vrijeme zastupnika nema i nije definirano kad je važno vrijeme, kad je nevažno vrijeme. Važno vrijeme, mi moramo privući vašu pozornost svojim pristupima i svojim točkama. A vi ste ti koji određuju što je važno, što nije važno. Procjenjujete što narod želi gledati, što ne želi gledati. Znači nije bitno vrijeme kad se prikazuje točka. Danas smo čuli od zastupnika Grmoje da je zapravo sve se to jučer dogodilo, da bi se njega spriječilo da on kaže ono što je mislio govoriti u svom slobodnom govoru, odnosno ime kluba, a to je neki problem, recimo slučaj Finska i slično, da je to namjerno sve napravljeno kako on ne bi progovorio, to kaže ovaj društvo. A to je najobičnija laž, pa vi svak normalan ko gleda televiziju i svaki normalni promatrač zna da je to najobičnija laž. Jer je on imao svoje vrijeme, on nije morao dobivati opomene. Ali on je namjerno dobio opomenu, to je sve iscenirao, jer da bi bio danas tema, da bi danas bio ovdje na medijima i da bi imao što govoriti. To je jedini smisao, jer on nije imao niti jednog razloga potencirati to. On je znao koliko ima opomena, on je znao da ne smije dobiti novu opomenu, on je namjerno potencirao povredu poslovnika da bi dobio opomenu, jer se on nije bunio na opomenu koju je dobio. Znači što je bilo? Samo njegov scenarijo da on iskoristi to i da bude medijske stranice. A ne da on govori o temi, da je on želio govoriti o temi, on je mogao, je bio najavljen i u ime kluba i pojedinačno i završeno. Znači on je svjesno iscenirao cijelu situaciju, upravo da ne bi govorio, jer je komentirao. Vi ste vidjeli da je on davao replike
povjerenici na početku, nakon njenog izlaganja. Znači, niti jednog razloga on nije imao da potencira i da sam sebi da opomenu praktično. Jutros je zastupnik Zekanović rekao da je bilo nekakvo uništavanje, trganja mikrofona, znači saborske imovine, ste li vidjeli nešto? Nije bilo trganja mikrofona, on se uhvatio za govornicu. To je jedno neznanje, oštetio govornicu, moram pogledati sa službama, Hvala.